Na današnji dan prije 19 godina od granate ispaljene sa položaja agresora u ulici Halači ubijeno je 8 naših sugrađana. Od toga 4 su člana porodice Spahić, najmlađa Esma imala je 7 godina. Porodice, članovi udruženja roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva te predstavnici kantona položili su cvijeće i odali počast žrtvama ovog masakra. Porodice ubijenih boli i to što mnogi izvršioci i podstrekači zločina nikada nisu kažnjeni. Mnogi se pitaju da li će ikada pravda biti zadovoljena. Da onima koji su izgubili svoje najbliže ovdje objašnjavam kako im je, nema smisla i nema ni potrebe.